stakala utrka, vidjet ćemo koja će djevojka prva povesti utrku. Ovdje sa brojem 160 s vanjske strane ide Marija Stambolić, peta je bila na balkanskim akcijskim igrama gdje je slavila Maja Pačević, koju ćemo vidjeti na 1500 metara tamo za Sloveniju. Ako ne bude neko značajno brzanje, Stambolić vodi na drugom mjestu 92, na trećem 104. Anita Horvat druga, treća. Horvat ima 52 sekunde, za Hrvatsku Zemunik četvrta. Horvat treće ispred Stambolić, 2.04.84, Horvat je odgovarala spora utrka, tamo ide i druga slovenska trkačica, Smokar, borba Horvat ili Smokar u cilju, evo ih prve dvije Slovenija, treća Srbija, četvrta Hrvatska, pa Srbija i Hrvatska, 2.08.58, evo ubrzali su djevojke drugih 400 metara, a odnosno 200.